Jer nas, evo svašta nas nauče tokom medicinskog studija, pa završiš ovaj tečaj iz prehrane, sportske medicine, ja ne znam šta već. Ali te nikad ne nauče zapravo kako biti mama, kako biti dobar, Kako biti super, kako biti svoj i kako biti sretan. Zapravo nikad kako pod ovom kapom nebeskom, kako živjeti svoj život. Da si zadovoljan, da ne kažeš ono kao na samrti. Ja sam se previše nagledala u palijativi umirućih ljudi koji, baš sam s njima razgovarala, mislim se onako kako je biti onako blizu crte, kako oni sad gledaju na svoj protekli put. I neki su bili pomireni onako sretni, mislim se blago njima, sretni, i kad dođete u kućnu posjetu, muž i žena, recimo on je jako bolestan, umirući, ne izgleda više lijepo, ljudi zdravstveni ste radni pa znate, ali recimo još uvijek su zajedno, još uvijek spavaju krevet uz krevet, još uvijek je uz njega supruga, i to gdje veća, mislim pričat o ljubavi, ona je tu. Nije pobjegla u drugu sobu, nije otišla je on noću jauči ili ga boli i tako dalje, i ona njega miluje i tako dalje. Gdje ćeš ljepše primjere ljubavi, jel? I ostvarenja. Znači živjeli su kvalitetno. A imaš onda primjera razno raznih, jel? Tužnih zapravo, i kažem, u toj palijativi ona je jedna dobra medicinska sestra što je 500 ljudi intervjuirala na kraju života. Šta su žalili zapravo? Svi su žalili što si nisu dozvolili da budu sretni. Jer su radili kako drugi hoće, ne kako oni žele. Isto su napravili da svi žale što nisu ostali u kontaktu sa starim prijateljima. Žale što su živjeli kako drugi žele, što nisu sebi dozvolili da budu sretni i što su previše radili. Eto, znači to 5 jednostavnih stvari koje nas oni mogu naučiti. Svaki put kad sam išla iz kućne posjete i netko je umro i tako, mislim se šta me nauči, šta bi ja željela iz njegovog života, šta ne bi željela. I mi kad jurimo svakodnevno, malo razmišljamo o prolaznosti života, nama se čini, pogotovo kad smo mlađi, vječno ću živjeti u ovoj, 27. svojoj godini, pa ću ja do vijeka će biti tako, jel? I ne mislimo, niti nam je to da sad razmišljamo, pa mogu pa možu biti star, pa mogu ovo, to ne mislimo, jel? Ali onda u tom nemišljenju, što je dobro u neku ruku, da ni ne razmišljamo previše, ali profučkamo vrijeme kvalitetno, znači u kvaliteti života. I rijetko kad stanemo, imam sad, imam auto, imam kuću, imam ovo, da li sam sretan? Poznam jako puno jako bogatih ljudi. Pa ne znam baš da su sretni. Ne djelujemo ni malo, dapače, tako je sutra jedna rupa. I moramo zapravo raditi na tome, a tu rupu, to je ljepota, to je taj, mi se punimo, barem ja tako doživljavam, znači lijepim, dobrim. I to je ona vjera u nešto lijepo. Neko razmišlja o Bogu tako, neko prirodi, neko univerzum, mislim ne znam, ali ono što te vuče da bi ti bio na dobrom putu je to nešto lijepo. Znači ako gledaš u lijepu stvar, pa ideš tim putem. Biće tu problema i prepreke, ali to je dobro. I onda si ti sretan na tom putu. Nešto si dao, nešto si napravio, i onda kad dođeš u te 90. 100. 110. godine i tako, onda razmišljaš sad ja odlazim, da li sam išta napravio? Ne mislim tu na kuću. Da li sam ja napravio? Da li sam ja dobar bio? Da li sam ja, ljudi se svašta sjete. Recimo, jedan je meni rekao, nešto bi vas molio, pa tako samo onako, kažite gospodine šta je bilo. On je sjekiru posudio od susjeda prije nekih 15 godina i nije mu vratio, i to njega strašno muči. Pa ako sad, da li neko bi vratio susjeda? Mislim, pa dirljivo, jel da? Znači, ljudi prevrću po svojim mislima, ali kažem, najtužniji su mi oni što su živjeli kao da nisu živjeli. To je tužno.
Imaju, napravili su, izgradili su, putovali su gore dole, imali su novac, imali su svega, nisu imali sebe. Znači taj dio u trčanju, da se pretrčimo, da odemo, da nam noge budu brže nek što nam duša ide. To ne valja. I onda zato mislim da valja stati i to su oni trenuci tišine ili razmišljanja ili čitanja ili dovoljno da bleneš jednu lijepu šumu, znači ne pogled ti sam pa otploviš negdje, to je već dobro. I to već ti daje tu ljusku duše koja te čuva.